Beča, također čuvari tradicije, pjesme, plesa i običaja svoga kraja, svojih roditelja, djedova. Oni su vam onako iz okolice Tolise, tako? 200-tinjak članova je društva, 50 plesača, šargija i violina su ovdje, bez toga je to gotovo i nemoguće. Osnovani su, da kažemo i to, 16. rujna 2013. godine. Mlado društvo, ali vidjet ćete i čućete kako su uz puno truda i ljubavi zaista doveli do savršenstva ove plesove, a to je Ružmarin i Plehanski vez. Viel Spaß. Also bitte.